Hi, I'm Dario, and in this video I will review new rubber from Xiom, Jekyll & Hyde V47.5. As in my previous reviews, we will fill this table with data and ratings from 1 to 10 for each segment. I have added additional information about the sponge, color and weight that was not in previous reviews. Also, this table format will be kept in future rubbers reviews. As always, I'll be speaking in Croatian, and for those who do not understand Croatian, I have prepared English subtitles that can be switched on. Xiom je nedavno u prodaju pustio novu seriju guma pod nazivom Jekyll & Hyde. Oznaku Z ima guma koja je namijenjena profesionalcima, barem tako navodi Xiom. Oznaku H nosi hibrid između europske tenzor gume i hvatljive kineske. Verzija V bi trebala imati najviše spin energije, a verzija X kreira super agresivne top spinove sa snažnim katapultom. Verzija Z i H dolaze samo sa spužvom od 52,5 stupnjeva tvrdoće, dok V dolaze sa 47,5 i 52,5, a X dolazi sa 47,5 i 50 stupnjeva tvrdim spužvama. To je sve divno, ali u Europi je trenutačno za kupnju dostupna samo verzija V. Kod verzije V se još može birati između tvrdoće 47,5 i 52,5, debljine 2,1 i max, te crne, crvene i roze boje. Od kad je ITTF odobrio druge boje guma osim standardne crvene i crne, sve više proizvođača uvodi dodatne boje, tako da sam u ovu moju tablicu odlučio dodati podatak u kojim su sve bojama gume dostupne, kao i dodatne podatke o spužvi i težini. Ovdje na testu imam Jekyll & Hyde V47.5 max debljine spužve u ovoj prekrasnoj za oči parajućoj rozoj boji. Guma ima 106 grama s pakiranjem, nerezana guma je 70 grama, a 49 grama ima guma rezana za Butterfly Fun Zendong ALC. 3 sloja ljepila, jednim na drvu i 2 na gumi. Spužvu je Xiom deklarirao kao 47,5 stupnjeva. Ja sam mjerenjem sa Shore O durometrom izmjerio 49. Krenimo prvo od servisa. Testiranu gumu ću u igri koristiti samo na backendu, tako da ćete u videu koji slijedi u prvoj polovici vidjeti servise s forehandom na treningu, a u drugoj polovici dijelove mečeva gdje sam servirao s backendom. S obzirom na tenzor gumu srednje tvrdoće i da već duže vrijeme igram s tvrđim hibridnim i kineskim hvatljivim gumama, moram reći da sam očekivao da ću imati problema sa servisom s ovom gumom, ali bez neke posebne prilagodbe sam uspio staviti lopticu kratko. Malo mi u početku probleme stvaralo to što je loptica odskakala visoko iznad mrežice, ali ubrzo se prilagodio i servirao niže. No kako bi servis bio opasniji i nedostaje spina, nije moguće generirati količinu spina kao s gumama s kojima sam naviknut igrati. Kod prijema servisa sam se još više iznenadio. Guma prima rotaciju, ali ni blizu kao što bih očekivao, tako da je servis relativno lako napasti bez obzira na protivničku rotaciju. Naravno, za to je potrebna odgovarajuća tehnika i dobro čitanje servisa, ali ne morate previše razmišljati o količini spina, samo vrsti, i nakon toga je lako napasti servis. Aha.
kratkoj igri je guma dobra, s obzirom da se radi o tenzor gumi. Općenito je s tenzor gumama kratka igra problematičnija nego s hibridnim ili hvatljivim kineskima, ali Jekyll and Hyde se i u ovom segmentu pokazao kao dobra guma. Kad sam već spomenuo tvrdoću, iako je guma akcijama deklarirana kao 47,5, ne znam, u igri mi se to čini puno tvrđe, ali značajno tvrđe. Očito kombinacija spužve i dizajna topšita s ovim dužim pipcima daje takav osjećaj. Očekivano u igri od stola je još bolja nego u kratkoj igri, jer guma može dosta toga odraditi umjesto vas. No primijetio sam da treba upotrijebiti malo više snage nego kod nekih drugih tenzor guma. Postoje tenzor gume koje će puno više posla odraditi za vas, a kod Jekyll and Hyde je potrebno upotrijebiti nešto više snage u udarcu da bi se pokazao njezin puni potencijal. Kontraspin kad se aktivira spužva je dobar, ali luk izbačaja je dosta niski, što stvara probleme kod ove vrste udarca. Tako ćete više dobiti na brzini nego na količini spina. Općenito mi se guma čini dovoljno brza, ali količina spina koju može generirati je manja nego što sam očekivao. Kod flipa i podizanja backspina jako pomaže to što guma nije toliko osjetljiva na spin. Mali problem stvara niži kut izbačaja, ali ako čvršće uđete na lopticu i uspijete aktivirati spužvu, možete biti sigurni kod ove vrste udaraca. U sljedećem klipu ćete vidjeti o čemu se radi. Robot izbacuje po dvije jako rezane loptice, jedna kraća, druga duža. I dolazimo do dijela gdje je ova guma najbolja, a to je za ravne udarce i aktivan blok. Zbog prije spomenute manje osjetljivosti na dolazni spin, oba ova udarca je moguće izvesti s puno kontrole. Najviše me iznenadilo što sam bez puno treninga i prilagodbe na gumu mogao jako dobro blokirati i udariti kroz lopticu, a pritom ju staviti na stolu gdje god poželim, i to sve s dosta velikom brzinom koju daje guma. Guma je stvarno jako dobra za te dvije vrste udaraca, ali ono što bih htio istaknuti je da koliko je dobra kod aktivnog bloka, toliko je loša kod pasivnog bloka. Jako puno loptica mi je samo propalo u mrežicu, tako da blok uvijek treba biti aktivan. Prije zaključka i mišljenja za koga bi ova guma bila dobra, prikazat ću malo više isječaka s trening mečeva s Vedranom i Davorom, koji će biti fokusirani samo na one dijelove gdje je u izmjeni većinom korištena Jekyll and Hyde V47.5. Zato tokom dosadašnje recenzije nisam ubacivao puno isječaka kako video ne bi bio predug. Za one kojima ovo nije bitno, prebacite video na zaključak. Upravo zbog toga je video podijeljen u sekcije da možete uvijek preskočiti dijelove koji vas ne zanimaju.
Za kraj moram priznati da nisam očekivao ovaj tip gume kad sam ju kupio. Očekivao sam još jednu standardnu Tensor SN gumu, ali u puno segmenta me iznenadila, negdje pozitivno, negdje negativno. U svakom slučaju zanimljiva guma, drugačija od drugih. Ovo je zapravo all-around guma koja vas ni u jednom segmentu igre neće potpuno razočarati. Što vidite po mojim ocjenama, skoro sve ocjene su od 7,5 do 8,5. Ono gdje se posebno istaknula su ravni udarci i aktivni blok, a ono gdje me razočarala je količina spina. Za one koji su zainteresirani za kupnju gume, nemojte zaboraviti uzeti u obzir ono što sam spomenuo, da onih 47,5 stupnjeva tvrdoće spužve može zavarati, jer kad se uzme u obzir top sheet i spužva, guma se čini puno tvrđe. Tako da je potrebno malo više snage za aktivaciju spužve s kojom ćete dobiti bolji spin. Isto ono što nije uobičajeno za ovaj tip Tensor guma je da je bolje linearna, pa imajte i to na umu. Što se tiče brzine, meni se čini vrhunski omjer kontrole i brzine. Bilja jako lako možete dobiti puno brzine iz nje, a uz dobru kontrolu. To je po meni njezina najbolja karakteristika. To bi bilo to za ovaj test. Ako imate kakve pitanja, pitajte ispod u komentarima. Isto tako, ako vam se svidio video, kliknite na like kako bi što više ljudi vidjelo video. Te ako se još niste, pretplatite se na kanal jer slijedi puno uzbudljivog strelno-teniskog sadržaja. Do sljedećeg puta, uživajte u pinganju.